Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan video. Današnja tema je blenda. Blenda. Oznaka malo slovo F. Blenda se nalazi u objektivu kružnog je oblika i ima ulogu propuštanja količine svjetla prema zatvaraču, odnosno dalje prema senzoru. Blenda je najčešće metalne konstrukcije, sastoji se od nekoliko listića. Blenda se može otvoriti, pa kažemo da je veliki otvor blende, ili se može zatvarati, pa kažemo da je mali otvor blende. Svaki otvor blende ima svoju oznaku, tako na primjer kažemo F1.4 da je veliki otvor, F16 je mali otvor blende. Što znači veći broj, manji otvor blende, manji broj, veći otvor blende. Situacija je obrnuto proporcionalna. Veliki otvori blende propuštaju više svjetla, ali isto tako i direktno utječu na oštrinu fotografije. Mali otvori propuštaju manje svjetla, ali isto tako daju nam veću oštrinu fotografije. Tu oštrinu točnije nazivamo dubinskom oštrinom fotografije. Zato ćemo, na primjer, kad snimamo pejzaže, koristit ćemo otvore F16 ili F22, zato što želimo da nam sve bude maksimalno oštro na fotografiji. Kad želimo recimo snimiti portret, kad nam treba bolje odvajanje glavnog motiva od pozadine, koristit ćemo veće otvore blende. Idemo mi pogledati jedan primjer iz prakse kako otvor blende utječe na fotografiju, ujedno na dubinsku oštrinu. I odmah jedna napomena, pojam dubinske oštrine ne vezuje se samo za otvor blende. S ovim pojmom ćemo se još sresti u nekim budućim videima i snimanjima. Evo nekoliko primjera iz prakse. Znači, ovo možete i sami napraviti kod kuće, čisto za probu, da vidite kako je otvor blende utječe na oštrinu fotografije. Prvi najveći otvor blende F1.4. Znači, mi vidimo da je ta oštrina jako mala. Idemo dalje, idemo do otvora blende 2. Nema neke bitne razlike. Tu našu blendu i dalje zatvaramo. F2.8 i tu već donekle uočavamo nekakve sitne razlike. Blenda F4, znači već možemo vidjeti da je puno više stvari oštrije. Blenda 5.6, blenda 8. Znači evo već vidimo dobro razliku u oštrini. Svakako obratite pažnju na metar, mislim da to ne mora se posebno naglašavati. Blenda 11, normalno oštrina je puno veća. I na kraju najmanji mogući otvor blende koji mi ovaj objektiv dozvoljava, to je blenda otvora 16, odnosno F16. Tu već vidimo da je sve izoštreno. Naravno, evo i dvije konkretne fotografije da vidimo kako taj otvor blende utječe direktno na fotografiju.